Alja. Eno ga, predsjednik je ispred nas. Konačno ćemo pokušamo da nađemo neko domaćinstvo gdje se čuva stok. Sve ovo što smo vidjeli, ovdje je turnir. To je teren za mali fudbal. Evo ga čuveni most u Berilovcu. Iz Berilovca je najbolji pirotski fudbaler Miroljub Đorđević. On tamo desno ima vikendicu. Evo nas ovdje. Vidjet ćemo gdje ćemo. Predsjednik ima kondiciju. Ovo je ta kuća izgled. Ovo je parking. Parking u Berilovcu.